Imao sam nekoć jednu dragu, kosa žutih, a očiju plavih. Imao sam, pa je zaboravih. Ponijele me ceste onog svijeta. Imamo ovo što gore recitatora, pozvaću ja nju da mi pripomogne, pa ćemo nas... I dakle, ponijele me ceste ovog svijeta u daljine i bespuća mnoga, ali ipak ona čudna sjeta na tren vrati sne života moga. Pa se sjetim dva jablana stara, zrenja dunja za jesenjih noći i baščice kraj njenog kućara gdje sam znao uzorenja doći. Evo, opet istim prolazim sokakom, isti sokak, ali drugi ljudi. Moju diku nazivaju bakom, a skitnica još mladuje ludi. Ej, prijane, tjeraj konje vrane, ali ne prođi birtije i snaše, gdje sam lude provodio dane, sve uz čaše, flaše i pajdaše. Aj, pajdaše! Hey!
nam je pjevao gospodin Ante Prkačin, koji je nakon našeg TV showa programa ostao zapravo šokiran sa količinom telefonskih poziva. Vrlo vjerojatno večeras mu nismo rekli, bez obzira što sam jučer s njime razgovarao, da će i večeras pjevati. Dakle, nekomu to bude iznenađenje. A naša nagradna igra se jako